Pacijenica. Ja. Moramo pričekati samo malo Kemu da naš tim odgovara. Čujem. Moramo Kemu pričekati samo... Znadem. Evo, sad će doći. Jesi mutiraš tim raštimal gitaru? Ne. Nisi? Željko je raštimal? Nije, bila je raštimana. Znači došao je sa raštimana? Evo. Kemo, je li u redu gitara? Evo, tu je negdje, je li, u prilike. Kemo, ali prije nek što počneš svirat, da. Ti si došao sa Ševom ovdje, Ševa je tvoj prijatelj. Mm-hmm. A sjećaš se kad smo bili u Trogiru na radijskom festivalu, pa da. Ti nije htio posuditi gebis? Sjećaš se toga? Da. E, sad ćemo ti to pustiti da vidiš. Aha, dobro. Moj ljubav, moj sve, cijeli život moj. Ti kojo da do prvi cvijet, kojo da do cijeli cvijet, okisla si sad, laž, sve je bila laž, svaka tvoja reč, sva ljubav tvoja. Bol, samo tužnu bol, dala si mi ti, ljubavi moja, ljubavi moja, ljubavi sve, moj ljubav, moje sne, cijeli život moj. Stavi gdje bi se rađi, gleda ko da... Pa ne, za brez. Gdje su kastanjete? Doma, na klaviru. Čas bih oni dana... Daj, Ševa, daj mu posudi gdje bi se da ovo pijamo. Ma daj, daj, pa samo. Ma kako daj, ma samo, pa to tri minute. Daj ti tvoj. Pa ne, ja gdje bi se. Samo za refren. Pa daj za minutu samo. Ma evo ti kule. Pa već jako više stvore. Ja ne... Pa neće je, samo će pjevat, Ševa, neko ti izmazi. Gledaj kad ti gledaj na televiziji, ako pjeva, ti da ga snimaju. Da. Molim te, Ševa, daj samo... Malo ću pičku matiju! Ševa, nema... Jebeš mi mater, prvi i zadnji pušta sam došao od pola, Ševa, resi sad Kemi, zašto mu nisi htio posuditi gebilje? Ja i Kemo se znamo... Samo on je... On je, ne znam je li je mlađi, ja sam 43. godište, a mislim da je Kemo i bio i jedan od ljubimaca, ne samo naše televizije, i bio je jedan Dedić, pa ovi... Krunosav, Kičo Slavinac, pa pokojni Robić, pa eno onda lepi de, kak se one Šerfezi. Da, Ivica Šerfezi. To su bile sve i na krapinskim festivalima. Po čitavom svijetu su prošli, evo vidiš, još nas nisu pokopali. Prije ćemo mi njih pokopati, neko oni nas. Pa bi zamolio Kemu, ja se još jedan put izvinjavam, ako sam ja pogrešio, ja se izvinjavam. Ne, sve u redu, hvala na lijepim riječima koje je sad rekao za sve nas. A evo za uzvrat, mogu reći svim gledateljima Noćne more, da smo ti i ja prijatelj već milijun godina i ja sjećam 71. godine, zapravo 70. kad sam napisao ovu pjesmu, da si ti tada zaljubljivo u jednu curu koju ja znam. Sjećam se te pjesme. A to je? One jedne noći. Jedne noći. Ne, ja ću početi. Malo mi je. Jedne noći u decembru. Ajde. Kad je bila gledna zima,
Čuvao sam tebe, Branka, čuvao sam našeg sina, želio sam puno vina i orkestar mandoline, želio sam tvoje oči da me griju one noći. Ali ničeg nije bilo osim one gladne noći. Mislio sam samo draga, kad ću opet kući doći, da u našem toplom domu u tišini kraj kamina ljubim tvoje bijele ruke, ljubim našeg dragog sina. Jedne noći u decembru, kad je bila ljena zima, čuvao sam tebe, draga, čuvao sam našeg sina. Bravo, Ševa. Evo je. Bravo. Jesam ja... Evo, bilo je to, evo, brate, sad moraš dići mikrofon, Bilo je to prije dvije godine, ova reportaža, malo prije, sa broda jednog u ovome. Moram, Kemo, reći da si uz Mišu Kovača, Kiću Slabinca i ovo što će rekao Ševa, legenda, stvarno, te pjesme koje nama dire u duši sve. Meni je velika čast i zadovoljstvo da si došao u noćnu moru ekipu našu i... Evo, hvala ti. Stvarno si nam pravi prijatelj i član naše ekipe noćnu moru. Evo ti. Evo, hvala. Ali čuo si da smo pjevali ja ti na brodu tu pjesmu sam. Jel, nije bilo gitare, ali da? Nije bilo gitare, onako smo pjevali. Hajde prvamo. Što stiži. Inače, da kažem za ovu pjesmu, ja sam je malte ne i zaboravio. Koju ćemo sad pjevati, da. Pa to je jedna lijepa. A jedna lijepa pjesma koju sam isto od prije 25-30 godina. Možda. Ali znači, pjesma se zove Laš, je li tako? Je. Svi lažu, pa lažu mi. Ajde, možemo. Sve, odnijela si s sobom sve, moju ljubav, moje sne, cijeli život moj. Ti, kojo dadu prvi svijet, kojo dadu cijeli svijet, otišla si sad. Laž, sve je bila laž, svaka tvoja riječ, sva ljubav tvoja. Bol, samo tužnu bol, dala si mi ti, ljubavi moja. Poslije jednog kretena, da viš kak pjeva on. Ajde, svi. Odi kretenu. Ko je tebe? Odi kretenu. A, pa nije, ne, zezas, vratu se zezas, nije kreten, moj prijatelj. Moj prijatelj, Jaran. Rajevosa. Jel' tako? Bradina, Sarajevo, Jablanca, Konjic, Zagreb. Koja je naša? Ja ću početi iza me. Dobro večer, dragi gledatelji, i evo ja i moj prijatelj Kemo ću vam otpjevati jednu moju najomiljeniju pjesmu Sarajevo ljubavi moja, pošto sam ja odrastao u Sarajevo. Molit ću Kemu nek počne, a ja ću pjevat. Zajedno smo rasli, grade ja i ti, isto plavo nebo poklonilo nam stih. Ispod Trebevića sanjali smo sne, ko će brže rasti, ko će ljepši biti.
ti si bio velik, a rodio se ja. Sigmana uzo svijet, slao si mi sra. Dječak koji raste, zavolio te taj. Ostao se ovdje, veza za smoćan. Bilo gdje da krenem, od tebi sanjam. Putevi veci da mi vode. Čekam s nekom šežnjom, ja svjetla tvoja. Saja je vo ljubavi moja. Pjesme svoje imaš i ja i pjevam. Želim da ti kažem šta sanjam. Radosti su moje i sreća tvoja. Saja je vo ljubavi moja. Kada prođu zime i dođe lijepi maj, djevojke su ljepše, ljubav im daj. Šetalište tamno, u dasima zli, neke oči plave, neke riječi nježne. Sad je dječak čovjek, a zima pokri brijeg. Park i kosa bijeli, ali otići će sneg. Poljeće i mladost ispunit će tad. Sarajevo moje, jedini moj grad. Bilo gdje da krenem, od tebi sanjam. Putevi me citevi vode. Čekam s nekom čežnjom na svjetla tvoja. Sarajevo ljubavi moja. Pjesme svoje imaš i ja ih pjevam. Želim da ti kažem što sanjam. Radosti su moje i sreća tvoja, Sarajevo ljubavi moja, Sarajevo ljubavi moja. Evo je, bravo. Od srca ti. Evo, hvala tebi. Evo, to je bilo za moje prijatelje, evo još za mog prijatelja Željka i za mene. Da je meni bar na tren u tvoje srce ući, da vidim koga voliš kao sreće ili voli ovu dušu smiriti. Ne želim više biti nje, po sto puta ostavlje. Meni trebaš samo ti, koja osmijeh može mi na lice vratiti. Nemoj da te prevari, ovaj pramen sjedi. Ima nešto u meni što nikada ne blijedi. Nemoj da te prevari, ovaj pramen sjedi. Zar ti ljubav moja dovoljno ne vrijedi? Evo, hvala lijepa, ovo je bilo za Željka Malnara. Ajde, kremo još jednu. Koju? Ne, to sam pjevao već. Ne, čekaj, skontam. Evo jednu koju niko ne zna. Sad je na redu istina, u blatu smo do koljena, imamo se, al sebe ne. Sad je na redu istina, koferi puni, a prazan ja, gdje da ode, da se pronađem. Na vrat je rasprodaje zlatnike sve za mirne sne. Poruka za tebe je, sreća se ne
naručuje, lagali su te, lagali su te. Bilo mi je lijepo večeras ovdje u noćnoj mori. Došli su nam prijatelji iz Graca, sa mora. Lijepo smo se zabavljali svi, sa Ševom, sa bracom. Lijepo smo se zabavljali svi, sa malnarom i sa bakom. A nadam se, dragi gledatelji, vi ste lijepo s nama uživali. I zato vas pozivamo iduće subote u noćnu moru. Željka Manara.